Ja bih uvodno rekla i nadovezala bih se tu na ovo čim je završio profesor Kraus o tom ogromnom doprinosu koji je židovska zajednica dala hrvatskom društvu, hrvatskoj kulturi, znanosti, izgradnji, oblikovanju naših gradova. I moramo biti svjesni da mi o ovoj temi ne bi razgovarali na ovakav način da se nije dogodio holokaust, da se nisu dogodili strašni zločini tijekom Drugog svjetskog rata. Jer bi onda ta zajednica nastavila postojati, brinuti o svom nasljeđu, o svojoj imovini, uključujući i svoja groblja. Nažalost, groblja su zapuštena i napuštena iz razloga što je židovska zajednica u Hrvatskoj, kao i u velikom dijelu Europe, doživjela holokaust i što su, nažalost, najveći broj pripadnika te zajednice je ubijen. Oni koji nisu, mnogi su nakon Drugog svjetskog rata, kao što znamo, napustili tadašnju državu i uglavnom odselili ili u Izrael ili u druge dijelove svijeta. Nas je zatekla situacija da smo imali u tom smislu dosta otvorenih pitanja koja smo zajednički odlučili početi sustavno rješavati. Prije nego što kratko nešto kažemo o ovoj temi grobalja, rekla bih da isto tako pitanje povrata imovine, ono za što je zaduženo Ministarstvo kulture i medija, dakle pitanje pokretne imovine, je isto tako jedna tema koja se desetljećima zapravo zanemarivala i mi smo napravili. Kako bismo mogli doći do ovakvog zajedničkog upisa groblja, s obzirom da nemaju sva groblja spomeničku vrijednost i ona svojstva koja su trebala imati da bi bila proglašena pojedinačno zaštićenim kulturnim dobrima, a takvih je groblja 15 u Hrvatskoj, mi smo 2020. godine izmijenili Zakon o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara, uveli smo kategoriju memorijalne baštine i ja sam zadovoljna i sretna da je ovo zapravo prvi takav skupni upis u naš registar koji pod tim novom kategorijom memorijalne baštine objedinjuje mjesta koja imaju vrijednost za memoriju našeg društva i države, za židovsku zajednicu, ali zapravo za sve nas. Ona svjedoče o prisutnosti židovske zajednice u svim dijelovima Hrvatske, svjedoči o specifičnim običajima, vjerskim i ostalim, vezano uz groblja, uz ukope, uz memoriju, uz komemoriranje. I svjedoče zapravo direktno i indirektno kao, nažalost, spomenici tom strašnom stradanju koji je židovska zajednica prošla. Uz ovu zaštitu mi smo donijeli i program mjera zaštite, to je uobičajeno što je procedura sukladno našim propisima koja propisuje, dakle, kako će se dalje o tim mjestima skrbiti. Istaknula bih da je ovdje neizmjerno važna suradnja s lokalnom i regionalnom samoupravom, jer s obzirom da je židovska zajednica tako malobrojna, nema snagu ni ljudsku ni financijsku brinuti o tim grobljima i mi ćemo u suradnji sa zajednicom židovskih općina identificirati ona mjesta koja su najkritičnija, koja trebaju žurnu zaštitu i onda ćemo te nužne mjere financirati ili sredstvima Ministarstva kulture i medija ili angažmanom lokalne zajednice. Na kraju bih istaknula da je dosadašnje naše iskustvo da se većinski lokalne i regionalne zajednice, dakle, odazivaju tim apelima. Ovo će pomoći dodatno osvijestiti potrebu brige o ovim lokalitetima i ja sam uvjerena da ćemo ih u nekom kratkom vremenskom razdoblju sva ta groblja dostojno obilježiti, ona koja treba, dakle, održavati, zaštititi određenim ogradama, ali ono što nikad ne smijemo zaboraviti i prezentirati, posebno u procesu obrazovanja na tim lokalnim i regionalnim razinama, osvijestiti
posebno kod naših mlađih sugrađana, da su zajedno s njima prije nekoliko desetljeća tu živjeli i pripadnici židovske zajednice koji su zbog holokausta i zločina u Drugom svjetskom ratu zapravo iz njihovih zajednica nestali. I tako da ovaj, osim ovaj projekt, osim te memorijske i kulturno-povijesne vrijednosti, vjerujem da ćemo svi iskoristiti i za vrijednost obrazovanja i zapravo njegovanja uspomene i podučavanja naših mlađih generacija kako bismo izbjegli brojna nerazumijevanja, krive interpretacije, pa i govor mržnje koji se zna događati u javnom prostoru, najčešće upravo zbog izostanka informacija i izostanka znanja. Zahvaljujem se iskreno i doktoru Krausu, i ovdje je Zoran Ferber koji je s nama surađivao. Moram spomenuti Ivana Čerešinša s kojim smo godinama o tome razgovarali, koji nam isto tako pomogao s nekim popisima. Svim mojim kolegicama i kolegama u Ministarstvu kulture i medija, u konzervatorskim odjelima koji su zapravo pristupili ovom jednom projektu koji je i za nas bio novi i koji nam je otvorio mogućnosti i dao ideje kako ćemo nastaviti zaštićivati u okviru te kategorije memorijalne baštine i druge lokalitete u Republici Hrvatskoj. Hvala.